I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli na video. I kao što vidite posle našeg klipa, ljudi moji, znači evo skinuo sam Wild Rift, kako se zove, inače ovo je LOL za telefon, niko ne zna. Ne mogu da verujem, znači evo napravio sam account, evo igram ga već jedno pola sata i baš mi se igra i hoću baš da igram ovu igricu jer mi se igra. I ne znam baš ovo nešto toliko baš da sam stvari o LOL-u, jer sam baš skoro sad uzeo komp koji može podržati LOL, da nećete verujete, tako da nisam ga igrao, ali zato hoću da igram ovaj LOL na telefonima. Kao što vidite, evo smo u ovom lobiju, šta već, malo smanjim, i kako se zove, evo vidite. Znači ovo je kao neki store, kao neki shop gdje se kupuju i heroji i sve to. Ovdje imamo moje heroje valjda. Mislim čempioni ovdje, ne znam ni ja šta već. Šta sve nećete izmišljati. Kako se zove. Tako da eto, ako bude bilo, znam da je puno, ako bude bilo 10 lajkova, ja ću snimiti kako se skine. Ovo, znači ovo, no fake, no scam, kako se zove, tako da eto. Inače da ovo mi je drugi klip danas, a sutra izlazi FIFA Mobile i sve to, standardno. Ja još uvijek ne mogu da verujem da igram, neću da igram gameplay, to jest in-game, samo da vidite, znači ovdje je shop, ovdje su čempioni, ovdje ne znam nija šta je. Ne znam, nešto custom, nešto load, pojma nemam. Tako da eto. Ovdje kao nešto leaderboard. Nešto tamo. Ovako. Ovdje su neki settings i bla bla. Ovdje imaju neki čepovi. Šalim se. Onda ovdje neki level. Uglavnom ne znam ništa, samo sam došao da vidim. Ovdje kao, match history must played, statistika, achievement beše na, kako se sjećam, na 8. levelu. Da, level 8, ja sam level 3, tako da ću baš da igram ovu igricu. Mislim, zavisi to od mog telefona koliko mi ovo, kako se zove, koliko... Ako imam memorije, onda ću igrati naravno, ako nemam, onda jebi ga. Čekat ću godinu dana pa ću da igram. Kad propadne ova igrica. Tako da eto ljudi moji. To je to. Ja se nadam da ste uživali. Su me ovdje svi moji prijatelji. Ali ću vjerojatno ove dobit ću ovo od Valoranta. Ko je bio dobar naš u tom gemu, ja ih dodavao pa se malo sprdali. I neki Balkanci isto bili, tako da GG. Vjerojatno ću sve da ih obrišem. Ne trebaju, Borez ne igram sa njima već boga oca, bratu mjesec dana. Sve ću, a jebote da nemam. Može beš ovako da se briše. Mislio sam da ih obrišem iz prijatelja. Tako eto ljudi moji, obavezno šerujte. Lupite like i subscribe, a mi se ljudi moji vidimo u narednom klipu. Ćao. Zuzu.